Još uvijek nije sazvan akcijski tim koji će odlučivati o 36 metara visokom odašiljaču na Lopudu. Stanovnici otoka o tome i dalje ništa ne znaju. Očita činjenica da svi živu, da su svi uhljebi od jednog prvoga do zadnjega. Od predsjednika, od gradonačelnika, predsjednika gradskog vijeća do onega najzadnjega, da su svi uhljebi. Isključivo samo gledajući će što profitirate, što će učiniti. Uopće se ne gleda posao zašto ih je narod izabrao. I nažalost ne bira ih narod, nego samo nekolicina. Frano Luetić ostaje na čelu Dubrovačke zračne luke. Vlada je predložila Skupštini zračne luke da ga ponovno imenuje direktorom i to na razdoblje najduže do 6 mjeseci. Nakon brojnih apela stanovnika Anuncijate pred kamerama Dubrovačke televizije, gradska vlast i tvrtka Libertas vratili prometovanje linije broj 3 po starom voznom redu. Stanovnici poručuju: kad si medijski popraćeno, mislim da je više urodilo plodom nego da je to išlo, ne znam, na nekakav drugačiji način. Tako da ipak su bile oči uprte cijelog Dubrovnika, tako da evo, žao mi je da nismo to mogli na drugačiji način riješiti, ali evo. Dubrovnik proslavio svoga Parca. Već 1050 godina traje neraskidiva veza grada i njegovog nebeskog zaštitnika. Puni radosti i zahvalnosti, već 1050 godina slavimo festu našega nebeskog zaštitnika, svetoga Vlaha. Drage obitelji, za vas posebno molimo u ovoj svetoj misi, kao i za uspjeh sinodalnog hoda u našoj crkvi. Dobar večer vam, poštovani gledatelji. Pratite pregled događanja koja su se dogodila u tjednu za nama u emisiji Tjednik. I dalje nije formiran još prošli tjedan obećani akcijski tim koji bi trebao odlučivati o 36 metara visokom odašiljaču na otoku Lopudu. Stanovnici i dalje ništa ne znaju, a prozvali su i aktualnu gradsku vlast na čelu s Matom Frankovićem. Ne smiruje se situacija oko izgradnje 36 metara visokog odašiljača na otoku Lopudu. Iako je već izgrađen i preostali su samo završni radovi, stanovnici Lopuda ne odustaju od zaštite svog doma, spomenika kulturne baštine pod posebnom zaštitom Republike Hrvatske. Nakon niza apela pojavio se novi detalj u priči oko obećanog akcijskog tima, u kojem će, kako je odlučeno na sastanku gradske uprave s upravom tvrtke odašiljača i veza, jedan od članova biti i predstavnik Lopuda. Naime, nitko od kontaktiranih stanovnika nije dobio obavijest o formiranju tima. A nije još. Nije, valjda će kontaktirati. A nismo mi, dobro, mi nismo još predali imena. Ne znamo. Nismo predali imena. Međutim, imena su gradskoj upravi, kako su iz tvrtke odašiljači i veze istaknuli, predana još prošli tjedan. A tko je osoba koja će predstavljati otok Lopud, nitko ne zna. A najbolje je, mislim, Ivo Mihajlović, normalno, samo sa malo blažim nastupom. Mislim, on je jedan od najstarijih Lopuđana. Pa smo kontaktirali upravo i Iva Mihajlovića, koji često istupa za dobrobit svog otoka. Međutim, ista priča. Ni Mihajlovića nitko nije kontaktirao. Pazite, mene niko nije kontaktirao do sad. Ovo je sad stvarno nešto što me ubija me u pojam, jer ono, koji je ovo način da grad vrati Lopudu ono što je na ovaj način Lopudu, koji je dao čovjeka koji je spasio grad Dubrovnik, Miha Pracata, koji sjedi u Kneževom dvoru Atriju, tamo onaj spomenik. Mislim, to je sramota. Mihajlović je, kako ističe, ogorčena gradsku upravu zbog svega onoga što nisu napravili za Lopud, koji je, kako dodaje, u funkciji vrata grada Dubrovnika. Gradonačelnici Dubrovnika se ragataju ko će više uništiti Lopud. I to ono što mene ubija. Ubija me ko Lopuđanu pojam, neću mu umrije smiro radi tije stvari. I sve ono što smo mi stekli u našoj stari, u Kraljevini Jugoslaviji. I mi u socijalizmu, ovi su došli sad i sve su nam to uništili. I to je ono najžalostnije. Ni Mihajlović nije siguran čije ime stoji na čelu Lopuda u ovoj priči, no ipak pretpostavlja.
Stavit će oni vjerovatno koga i zove, kao, može biti Suzanu Glavočić koja je član mjesnog odbora Lopuca kojega sam javno objavio na svim. Znači sedam članova Lopuski mjesni odbor ima samo tri člana, kao takav ona egzistira, već ima 18 mjeseci, 20. To je gradu Dubrovniku konvenira, odgovaramo. I sad pitanje, koga će oni od svojih tamo staviti koji će rije za njih, a ne za nas. Pa ukoliko do takvog ishoda dođe, Mihajlović ne vidi sretan kraj ove priče. Ako neko ne bude zastupao Lopuć, koji je Lopućani, a grad Dubrovnik koji nas je već isto, repetitori koji su učinili ono što nisu smjeli, onda o čemu razgovaram? Pazite, grad Dubrovnik nije se odazvao na to, računajući na to, 14 dana od dopisa nema ništa. Očita činjenica da svi živu, da su svi uhljebi od jednog prvoga do zadnjega, od predsjednika, ovoga, od gradonačelnika, predsjednika gradskog vijeća do onega najzadnjega, da su svi uhljebi, isključivo samo gledajući će što profitirati, što će učiniti. Uopće se ne gleda posao zašto ih je narod izabrao. I nažalost ne bira ih narod, nego samo nekolicina. Pa smo i HDZ-ovu vijećnicu porijeklom Lopujku Katarinu Doršner, koja je tijekom vijećničkih pitanja pohvalila gradonačelnika Mata Frankovića zbog zalaganja za otok, pitali smatra li ona, koja na srcu i nosi svoj Lopud, da gradonačelnik nije bio upoznat sa slučajem. Ja sam sigurna, poznavajući gradonačelnika gospodina Mata Frankovića, da želi dobro cijelom dubrovačkom području, pa tako i elafitskom području, i sigurna sam da sve što radi, radi u dobroj namjeri za dobrobit građana, i vjerujem da će se tako ponijeti i u ovom postupku. Pa ne mislim da je uloga gradonačelnika, sigurno da bdije nad svim što se događa na našem području, ali prvenstveno mislim da su stručne službe one koje moraju taj dio posla odraditi. Struka je uvijek rješenje. Ipak, vijećnica Doršner vjeruje kako ključ leži u mostu razumijevanja koji se mora stvoriti među stručnim osobama i Lopuđanima. Pa ja ću se poslužiti metaforom jednog konzervatora koji je u jednoj knjizi u kojoj govorio o takvoj problematici napisao da su to uvijek dvije obale jedne rijeke. I s jedne strane obale da se nalaze konzervatori i mi obični građani, zaljubljenici, otočani koji želimo sačuvati taj kulturni krajolik da ostane kao što je bio i prije, a s druge strane obale te rijeke se nalaze inženjeri, u ovom slučaju mogu reći inženjeri elektrotehnike, telekomunikacija, koji žele, i oni žele dobro otoku. Sigurna sam, žele unaprijediti telekomunikacijsku infrastrukturu, što je također bitno. Iz tvrtke Odašiljači i veze poručili su kako se čeka samo odgovor Dubrovačke gradske uprave na poslan popis ljudi u akcijskom timu, pa početkom sljedećeg tjedna preostaje tek vidjeti tko je odabrana osoba koja će u ovom začaranom krugu predstavljati spomenik kulturne baštine otok Lopud. A grad Dubrovnik mogao je odbiti postavljanje 36 metara visokog odašiljača na Lopudu, ali to nije napravio. Pronašli smo jednu malu općinu Podgoru i načelnicu te općine Petru Radić, koja se usprotivila tornju jednake visine. S njom je razgovarala Ivana Pavlić-Pavlina. U priči o 36 metara visokom odašiljaču na otoku Lopudu posebno je zaiskrilo nakon saznanja da je grad Dubrovnik mogao odbiti njegovu gradnju dok je za to bilo pravo vrijeme. No, Dubrovačka gradska uprava na čelu s gradonačelnikom Matom Frankovićem, koji je naknadno u više navrata napominjao kako smatra neprimjerenim da se izgradi antenski stup visine 36 metara i koji se ničim ne uklapa u prostor, nisu odabrali taj put, što dokazuju i javno objavljeni dokumenti u posjedu Dubrovačke televizije. A u prilog opravdanjima aktualne gradske uprave ne ide ni izjava načelnice Podgore Petre Radić, koja je gradnju tog istog 36 metara visokog antenskog odašiljača uspješno zaustavila, što je još jednom potvrdila u telefonskom razgovoru. Ja vam govorim iz našeg primjera da je općina Podgora bila obaviještena i smatram da bi sve jedinice lokalne samouprave trebale biti obaviještene sukladno, znači, svim propisima što se tiče zakona o građenju i prostornom planiranju. Te kod objekata koje zatražuju od jedinica lokalne samouprave uvjete, znači pričamo o idejnom projektu, odnosno dobivanju uvjeta za izradu glavnog projekta, u tom slučaju smo se mi oglasili, odnosno napisali smo sve razloge zašto smo protivni izgradnji takve nekakve građevine. Načelnica Radić ističe kako nije sporno da su uređaji te vrste potrebni.
Međutim, s obzirom kao što ste naglasili na ljepotu naše obale, na konfiguraciju terena, vi imate otoče, mi imamo tu Biokovo, znači smatramo da je bitno to ili nekako ponajbolje uklopiti, ne da strši na terenu, ili zapravo skriti unutar nekih visokih građevina kao što su hoteli koji imamo na razini obale, imamo ih stvarno svako nekoliko kilometara. U takvom se slučaju, smatra Radić, nitko ne bi bunio, već bi cijelu priču psihički lakše podnijeli. Jer, kako dodaje, tko god u ruci nosi pametni telefon, pristao je na određenu vrstu signala koja nije moguća bez odašiljača. Međutim, jako je bitno kako se oni implementiraju prostor, na koji način i ko to sve regulira. U slučaju općine Podgora, jeste li vi kao načelnica bili obaviješteni o gradnji tolikog odašiljača prije nego što je sama gradnja i počela? Trenutno nova lokacija, tek su zatražili znači uvjete za izradu glavnog projekta, te je moj zaposlenik mene obavijestio o tome, kao što ovo svemu sve iskomentiramo tu na razini općine, gdje smo se dogovorili da je to neprikladno i što se tiče našeg prostornog plana i što se tiče županijskog plana i što se tiče bilo kakve vizure s mora i tako dalje. S obzirom da je to najviša točka odmah iznad plaže i samoj blizini vrtića. Tu smo detaljno proučili svu prostorno-plansku dokumentaciju, te smo napisali odgovor na njihove uvjete koji je bio negativan, kao što ste vidjeli iz naše objave na Facebook strani. No, dubrovački gradonačelnik očito nije imao privilegiju da ga zaposlenici o ovakvom slučaju obavijeste na vrijeme, pa se otvara dilema tko je kriv, Franković ili njegova usporena gradska uprava. To je moguće da sam gradonačelnik nije upoznat, jer imate službe koje trebaju voditi brigu o izdavanju uvjeta za građenje. Kažem vam, za neke stvari ja sam naglasila mojim zaposlenicima da me obavijeste i dosta toga zajedno iskomentiramo, jer na kraju krajeva načelnici i gradonačelnici su upravo te osobe koje snose najveću odgovornost. Puno je odgovornih čimbenika u ovoj priči, a premalo komunikacije kada je najpotrebnija. Nažalost, na kraju ispaštaju samo Lopuđani. Vlada Republike Hrvatske u tjednu za nama Skupštini Zračne Luke Dubrovnik zaključkom je predložila da do imenovanja novog putem javnog natječaja Frana Luetića ponovno imenuje direktorom te tvrtke na razdoblje najduže do 6 mjeseci s obzirom na to da mu 7. veljače istječe mandat. Inače, Frano Luetić je brat potpredsjednice Europske komisije za demografiju i demokraciju Dubravke Šuice, a već odavno je ispunio sve uvjete za mirovinu, no unatoč tome svaki put mu se produljuje mandat. Riječ je o slučaju koji se vuče još od 2017. Naime, u rujnu 2017. istekao je mandat tadašnjem direktoru Roku Toliću, a država, umjesto da preko natječaja odabere novog direktora, stalno obnavlja mandat Luetiću. Nekoliko puta stanovnici Nuncijate pred kamerama Dubrovačke televizije apelirali su da im se linija broj 3 vrati na stari režim prometovanja. To se konačno i dogodilo. Trica se od ponedjeljka kreće starom, dobro poznatom rutom. Niz apela stanovnika Nuncijate putem mailova poslanih gradskoj tvrtki Libertas, ali i medijskih istupa pred kamerama Dubrovačke televizije, konačno su urodili plodom. Ukinuta je testna i vraćena stara autobusna linija broj 3, koja je u prijašnjim godinama i mladima i starima pružala dobru povezanost s ostatkom grada, posebno s predjelom Gruža. Pa evo, zaista ovim putem bi se željela zahvaliti što su čuli naše potrebe i uvidjeli da ova probna vožnja nije baš nikome odgovarala. Tako da evo, zahvaljivamo Libertasu što je imao sluha i nadamo se da nam neće više tricu dira. Trica se od ponedjeljka kreće starom, dobro poznatom rutom. Tako da ona se vraća, znači ponovno ide kroz Gruž i nastavlja prema Pilama, što je stanovnici su se već godinama navikli na takav vozni red, tako da mislim da nije uopće bilo potrebe mijenjati na ovakav način, jer dosta puta se dogodilo oni koji se voze autobusom da se ne bi išlo na most, nego bi se išlo okretati dole na kružni tok u Gružu, što mi je nekako besmisleno bilo. Evo.
Spahić dodaje kako se cijela ova priča mogla odigrati puno pametnije na nešto drukčiji način. Mogla se napraviti neka anketa na koju bi ljudi odgovorili i bila bi vjerojatno manje stresa i ne bi ljudi pravili paniku, tako da mislim da se i mogli na bezbolniji način napraviti. A sigurno je ističe kako je utjecaj pritiska na vladajuće u ovom slučaju bio iznimno velik. Kad si medijski popraćeno, mislim da je više urodilo plodom nego da je to išlo na nekakav drugačiji način. Tako da ipak su bile oči uprte cijelog Dubrovnika, tako da evo, žao mi je da nismo to mogli na drugačiji način riješiti, ali evo. Bilo bi lijepo, dodaje, prije bilo kakvih rigoroznih poteza kontaktirati stanovnike, uputiti ih u novosti, a u najboljem slučaju s njima se i savjetovati. Pa tek onda to napraviti i vidjeti da li to odgovara. Jer prvenstveno, najviše ova trica je za penzionere i djecu koja idu u školu. Svi mi mlađi smo, imamo aute, tako da nismo toliko vezani, ali djeca su ta koja su prvenstveno vezana za autobus i za školu. U nadi da se ovakva situacija više nikada neće ponoviti, Spahić ističe i kako je njihov medijski istup bio samo krajnji rezultat dovođenja stanovnika Nuncijate pred gotov čin od strane Dubrovačke gradske uprave i gradske tvrtke Libertas. A Dubrovnik je proslavio i svoga parca Svetoga Vlaha. Neraskidiva veza grada i njegovog nebeskog zaštitnika traje 1050 godina. Svečanu euharistiju u tjednu za nama predvodio je nadbiskup metropolit Američke nadbiskupije Chicago, kardinal Blaise Cupić. Još davne 972. godine nebeski zaštitnik grada obranio ga je od mletaka i time zadužio svekoliki dubrovački puk. Upravo tim povodom Svetome Vlahu po 1050. put odana je počast euharistijskim slavljem koje je predvodio kardinal Monsignor Blaise Cupić, nadbiskup Chicaga, podsjetivši još jednom na drevnu dubrovačku povijest u svojoj homiliji čiji je prijevod pročitao svećenik Don Marinko Šljivić. Čas mi je danas biti ovdje. Molio bi da se pročita moja omelija. Nadam se da ćete na hrvatskom više osjetiti moju blizinu s vama. Tradicija nas ne povezuje samo s prošlošću. Ona nam također pomaže razumjeti sadašnjost te nas nadahnjuje za budućnost. Naše današnje slavlje povezuje nas s onim trenutkom iz 971. godine, kada se Sveti Vlaho pojavio u viđenju kako bi spasio grad, upozoravajući gradske vlasti na invaziju. Gradski su oci odgovorili, poduzevši mjere kako bi okupili ljude i obranili grad. Danas nam se naši predci obraćaju kroz stoljeća, pozivajući nas ohrabriti se da nas Bog nije napustio, nego je još jedanput spreman donijeti spasenje našim životima. Kardinal Monsignor Cupić kroz svoju homiliju dodao kako je potrebna poniznost da bi se poštivala tradicija, te da bismo ostali povezani s onima koji su otišli prije nas. To su darovi koje su nam predali naši preci i na kojima danas trebamo biti Bogu zahvalni. Sve što trebamo sada učiniti jest slijediti njihov primjer i posvetiti se prenošenju ove tradicije, vjere i kulture budućim naraštajima za koje molimo da se i u sljedećem tisućljeću okupljaju u ovom gradu i sjećaju nas se zajedno sa svim precima koji su im obogatili živote. Amen. Dubrovačkom puku obratio se i novi dubrovački biskup Monsignor Roko Glasnović. Puni radosti i zahvalnosti, već 1050 godina slavimo festu našega nebeskog zaštitnika Svetoga Vlaha.
drage obitelji, za vas posebno molim u ovoj svetoj misi, kao i za uspjeh sinodalnog hoda u našoj crkvi. Nakon euharistijskog slavlja uslijedila je svečana procesija na čelu s trombunjerima, koji su se od Kneževog dvora uputili ulicom od Puča, dok je iza njih stupala dubrovačka glazba, barjak crkve Svetoga Vlaha s festanjulima, ali i barjaci svih župa, njih ukupno 111 ove godine. U procesiji su tradicionalno čast parcu odali i biskupi i nadbiskupi koji su naizmjenično nosili najljepšu relikviju moči glave Svetoga Vlaha, vjernici u konavoskim narodnim nošnjama koji su nosili relikviju Isusove pelenice i baldahin, ali i djeca u prvopričasnim haljinama. A kako je u predvečerje svoje smrti rekao Ivo Vojnović, hvala ti, Sveti Vlaho, što si i ove godine učinio ono tvoje famozo čudo čudesa. Ti, sveće naš, svake godine, molili te ili ne molili te mi, rastapaš dubrovačko smrznuto srce u gradu od kamena. A ti znaš najbolje, Sveti Vlaho, što to hoće rijet biti od kamena, dok ti srce još živo u grudima tuče. Nakon drastičnog poskupljenja osnovnih životnih namirnica poskupljuje i kava. Cijene kave lete u nebo, a hoće li Dubrovčanima ispijanje kave postati uskoro luksuz, provjerio je Vlaho Bogoje. Inflacija, pandemija, uvođenje eura, te rast cijena energenata samo su neki od razloga zbog kojih će se cijena kave uskoro zasigurno povisiti. Udar po džepu osjetit će i građani i ugostitelji, a sve bi se skupa moglo negativno odraziti i na konkurentnost hrvatskog turizma. Mi znamo da se natječemo sa drugim tržištima koja su vrlo konkurentna i nije lako u toj utakmici, posebno sada nakon kraja pandemije koji nam je uskoro, opstati. Tako da u tom pogledu udar će najveći biti na građane, obitelji, ali s druge strane također veliko udar će biti na ugostitelje, poduzetnike, bilo koga ko radi u turističkom sektoru, jer će morati korigirati postojeće cijene da bi iznijeli ovu sezonu, ali i budućnost. Mi smo ipak sezonska priča, dakle sezonalnost nam je vrlo bitna i nije cjelogodišnji posao, vjerojatno će biti teže onima koji rade cijele godine u drugim dijelovima Hrvatske, ne samo u Dubrovniku. Postaje li kava luksuz i hoće li ih to spriječiti u uživanju u njihovom omiljenom napitku, pitali smo Dubrovčane. Naravno da me neće spriječiti, pa to je ritual, to se mora napraviti, bez obzira koje je doba dana, kava se mora popiti. Neće me spriječiti, to je zaista nešto u čemu uživam, tako da definitivno neće spriječiti, da mi je pravo, nije mi pravo, ali i dalje namjeravam nastaviti, evo baš sada idemo na kavu. Ali me žalosti me to, zašto to mora poskupiti, zašto mora poskupiti hrana i stanarina i struja i plin, to me ljudi, to je neozbiljnost vođenje države i cijeloga svijeta, ali kako poskupit će, pa ćemo opet, mi i moje društvo ćemo se nalaziti svako jutro popi kafu i popričati malo i tako, ali... Žalosti me to da tako to mora biti, ali nećemo se odreći kafe, bit će dobro. Naravno da ću nastaviti pit kavu, zato jer novci u ovom gradu nikad nisu bili problem. Kuna, dvije, nema razlike. Dok za većinu građana cijena nije važna kad je u pitanju neizostavni ritual ispijanja kave, postoje i oni koji ne dijele njihovo mišljenje. Pa, zavisi za koliko će poskupiti. Ako ne bude preskupa, mislim da bi nastavila piti. Ako bude preskupa, mislim da ću onda ipak doma ostati skuhati svoju kavu ili pit čaj. Mislim ovako, koliko bi to bilo najskuplje? Kave. 3 kune. Pa pila bi ako je 2-3, preko ne bi. Preko 3 gore da ide ne bi pila. Ne bi radije bi kući. Čini se kako je rast cijena kave tek jedna od pločica u domino efektu poskupljenja, a hoće li to rezultirati i povećanjem plaća, odnosno smanjenjem poreza, ostaje za vidjeti.
Sport za kraj tjednika. Dragulj hrvatske košarke, 19-godišnji Roko Prkačin, kapetan zagrebačke Cibone, trenutačno je u fazi oporavka nakon operacije tetive u skočnom zglobu. U Dubrovniku je na rehabilitaciji, a pred kamerama Dubrovačke televizije ekskluzivno je progovorio o stanju nakon operacije, najavio derbi Zadar-Cibona te se osvrnuo i na promjenu izbornika reprezentacije Hrvatske. Davor Lopin. Najbolji hrvatski mladi košarkaš oporavlja se od ozljede i operacije koju je imao prije mjesec dana u Španjolskoj. Pa evo, odlično, ozljeda je, kako se zove, operacija je dobro prošla, sve kako treba. Tu sam u Dubrovniku sada, kod mog dobrog prijatelja Stjepe Jarka na terapijama. On je bio sa mnom u Barceloni sada na rehabilitaciji, tako da je upućen u sve i s njime nastavljam terapiju i rehabilitaciju. Iako nije s momčadi, Prkačin prati situaciju oko kluba, te ujedno najavljuje današnji derbi Premier lige u kojem Cibona gostuje kod Zadra. Pa evo, očekujem prvu pobjedu. Mislim da je to najbitnije, ali vjerujem da će biti tvrda, dobra utakmica i nadam se da ćemo uzeti tu pobjedu kući, da možemo ići kući pjevajući, kako kažem. Hrvatski mladi košarkaške Dragulj, osim na derbi, osvrnuo se na stanje u klubu ove sezone. Pa ja bih rekao da ove sezone za sad nemamo baš neke velike sreće. Dobro smo krenuli u sezonu, puno se pisalo, puno se pričalo, onda smo ušli u tu neku rezultatsku krizu koja se spojila s ozljedama i sad, kako se zove, moramo se čupati do kraja sezone. Nije ništa izgubljeno, naravno, još ništa nije gotovo, ima se još puno igra, tu sad dolazi kup za 20 dana i moramo se do toga spremiti da uzmemo prvi pehar u sezoni. Nedavno se dogodila promjena na klupi reprezentacije Hrvatske. Veljka Mršića zamijenio je Damir Mula Omerović. Prkačin optimističan po tom pitanju. Mula je bio pomoćni trener i mislim da Mula, kako se zove, može tu dobro preuzeti kormilo. Vjerujem da će to dobro izgledati, kako se zove, trebamo uzeti te dvije pobjede sad u idućem prozoru. A moju žalost, ja neću biti tamo, ali svoje su igrače, vjerujem da su to dvije pobjede protiv Šveđana. Detaljni razgovor s Rokom Prkačinom možete pogledati uživo u sportskoj emisiji Dubrovačke televizije Time Out u ponedjeljak od 20 sati. Pratili ste tjednik, cijenjeni gledatelji, hvala vam na pažnji. Svakako ostanite i dalje uz program Dubrovačke televizije. Do sljedećeg tjedna, lijepi vam pozdrav!